Lijep pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Županijska kronika. Evo što smo pripremili za vas. Zamjenik župana Stipe Čogelja bio je na konferenciji za medije povodom 11. izdanja Ultra Europe festivala, koji promovira ne samo Split, već i čarobne otoke kako su Brač i Vis u 120 zemalja svijeta. Podrška ovom festivalu ide i od grada Splita i županije Splitsko-dalmatinske. Bili smo na otvaranju akademisa, restorana u sklopu turističko-ugostiteljske škole i razgovarali smo s učenicima koji će nakon obrazovanja u turističko-ugostiteljskoj školi biti cijenjeni radnici na tržištu rada. Vatreni vikend je iza nas, te na samom početku zahvala do neba vatrogascima, ali i svim službama koji su se borili i izborili s vatrenom stihijom na području Piska i Marušića. Ultra festival u Splitu i ove godine nas vodi na plesno putovanje od sumraka do zore, a po samom završetku Ultra Europe seli na otoke Vis i Brač, točnije u Milnu. Najbolji svjetski DJ-evi 11. godinu za redom, oko 140.000 posjetitelja uz vrhunsku produkciju i scenski dizajn i sve to u gradu Podnomarjana, za kojeg su gosti koji su posjetili razne ultra destinacije u svijetu rekli u Splitu su najbolji domaćini. Ja bih svakako istaknuo John Summit. On je DJ koji zadnjih godinu dana puni stadion sam, po 90.000 ljudi imamo sad u Los Angeles. Adam Bear, Mal P, back to back. Prvi put imamo takav back to back. Mal P je sad trenutno jedan od najtraženijih DJ-a, dolazi tu kod nas u Splitu. Carl Cox, on će imati 3-hour set. Nije bio s nama, prije 2 godine je bio s nama, ali dolazi sa 3-hour set zajedno sa Solomon, isto tako 3-hour set. Mislim da je to, što tiče oni koji vole tu žanru glazbu i resistance scenu, je stvarno vrh što se sad trenutno nudi na tržište. Tiesto, mislim da svi znamo ko je Tiesto i Tiesto ne nastupa toliko često više. Imamo čast ga vratiti ove godine i on je rekao da će nam dati jedan poseban set što stvarno voli Hrvatsku kao jedna od destinacija gdje on nastupa. 11. Ultra Europe festival u gradu Splitu, pozdravljam ga i želim suradnju između samog organizatora i grada Splita. Grad Split je grad koji ima svoju destinaciju turističku i sigurno da 150.000 posjetitelja donosi određene dodane vrijednosti za grad Split, za ugostitelje, za iznajmljivače, ali isto tako za sve one za koje donosi korist mora postojati balans za naše stanovnike, sugrađane i drage, da imaju svoj mir i sigurnost. Naša zadaća je da u suradnji sa policijom, sa svim nadležnim tijelima, to sve skupa i osiguramo i ono što vidim do sada, organizator je isto također najnormalnije surađivao i vjerujem da će tako biti i ove godine. Ultra Europe u Splitu okuplja 120 različitih zemalja, a top evropske destinacije kao Barcelona, Malta i Berlin pokazale su interes da ovaj festival bude kod njih. Iz organizacije ističu ostajemo u Splitu. Samo oglašavanje i PR ovog festivala donesu Splitu i Splitsko-dalmatinskoj županiji vrijednost oko 35 milijuna eura godišnje. Ultra je najveći festivalski brend na svijetu, a Ultra Europe u Splitu drugi najveći festival u toj obitelji, uz bok onima u Tokiju, Seulu, Melbourneu i Sidneyu, Rio de Janeiru, Buenos Airesu, Johannesburgu i Majamiju. Turistička škola u Splitu još jednom nas je oborila s nogu, ovaj put na otvaranju akademisa, restorana u sklopu škole gdje smo bili počašćeni marendinom kojeg su osmislili, pripremili i servirali učenici uz svoje mentore. Na događanju su bili i Blaženko Boban, Stipe Čogelja, Matea Dorčić i brojni drugi koji su svoju potporu dali uvijek naprednoj turističko-ugostiteljskoj školi koja se itekako potrudila da ovaj marendin bude savršen spoj kreativnosti i tradicije. Evo, jako smo sretni, pogotovo zato što radimo sad tu ovu ljetnu školsku praksu i evo, baš je jedan lijepi događaj danas. Koji je vama najbolji dio u obrazovanju u turističkoj školi? Definitivno ovaj dio praktična nastava i u školi i izvan škole, znači sa profesorima iz ugostiteljstva i kuharstva i stvarno najviše naučimo tu i stvarno je to, da. Pripremili smo 3 jela, jedan desert, to je 2,
Znači, pripremili smo mi to sve kao jedan tim, tu dobivamo neku određenu dozu profesionalnosti, kao praksu i tako, lijepo nam je. Imali ste predjelo, jelo, glavno i desert. Što je pred nama? Kakav je ovo desert? Ovo je splitska torta, štrudel od jabuka i posipan šećer po prahu, a ovo je gore karamelizirani šećer. Stvarno su super, evo prve godine smo krenuli u stvari sa ovim ljetnom praksom. Znači ovih par učenika koji su nam došli prvi stvarno su izuzetni i nadam se da će svi ostali biti isto ovako vrijedni i marljivi i ne znam šta bih rekao više, znači koliko su oni sretni, toliko sam i ja sretan što se ovo ovdje događa u ovoj školi. Ovakva događanja od izuzetne su važnosti za učenike, jer osim važnosti knjige, praksa je ono što čini iskustvo, a iskustvo diže ljestvicu uspješnosti za još jedan level više. Dakle, šaljemo veliki pozdrav iz Turističko-ugostiteljske škole Split. U prostorima javne ustanove Vatrogasni centar za edukaciju i tehnološki razvoj Split Vučevica predstavljen je evropski projekt pod nazivom Smart Protect. Riječ je o inicijativi usmjerenoj na jačanje kapaciteta hitnih službi i unapređenje prekogranične suradnje u odgovoru na prirodne i ljudski izazvane katastrofe. Cilj je nabaviti modernu tehnologiju koja bi dodatno pomogla vatrogascima u svim fazama njihovog operativnog rada, počevši od pripreme, treniranja, a i kasnije djelovanja u samim akcijama i poslije akcija koje se, kad se požari i nepogode, stave pod kontrolu. Znači, cilj je nabaviti bespilotne letjelice različitih karakteristika sa različitim senzorima, od optičkih kamera do infracrvenih, odnosno termalnih kamera, multispektralnih kamera, koji mogu raditi u različitim uvjetima, znači i pod jakom vjetru i po kiši, te zatim ostvariti komunikacijske sustave, jer nažalost čim se vi maknete izad gradova, komunikacijske mogućnosti su jako skučene i onda tu trebamo koristiti satelitske komunikacije kako bi mogli prenijeti te informacije sa terena u zapovjedni centar koji se evo ovdje na lokaciji Vučevica planira izgraditi i opremit će se, odnosno on je već izgrađen, a opremit će se u sklopu ovoga projekta sa velikim videozidom, komunikacijskom opremom, a povezat će se i već je povezan sa optičkom infrastrukturom, sa FESB-om gdje gradimo i odnosno već je uspostavi jedan računalni centar koji će raditi obradu, gdje će naši nastavnici, istraživači razvijati aplikacije i već su razvili čitav niz aplikacija za potrebe Hrvatske vatrogasne zajednice. Evo se cilj ovaj sustav kamera je razvijen od strane FESB-a koji pomaže u prevenciji, odnosno ranom otkrivanju požara. Splitsko-dalmatinska županija trenutno provodi 5 projekata, od kojih su neki u visokoj fazi provedbe, neki su tek u svom začetku. Projekt Smart Protect je također jedan značajan projekt. Vidimo da ćemo iz njega uspjeti kupiti negdje oko €500.000 vrlo vrijedne opreme za našu vatrogasnu zajednicu. Također evo, u pripremi je i projekat nastavka gradnje ovdje Vučevice, to je jedan od najvećih projekata, negdje oko €7 milijuna, tako da smo zadovoljni zaista evo, i u suradnji sa našim znanstvenim institucijama i FESB-om i forenzikom, također naša javna ustanova RERA, a sve u interesu naravno unapređenja naše vatrogasne zajednice i zaista smo ponosni u zadnjih nekoliko godina koju smo doveli na jedan jako visoki stupanj opremljenosti, tako da evo, trudimo se da izjednačimo njihovu opremljenost i ono znanje ogromno i vještine koje naši vatrogasci imaju. Pa da, dobro ste rekli, zato je i Vučevica jedan od centara koji je u Europi prepoznat i u tom smislu gdje zaista želimo obučavati naše vatrogasce sa najmodernijom opremom, a to možete vidjeti i ovdje na poligonima, doista to je oprema koju ćete rijetko gdje vidjeti u ovom dijelu Europe. Znači, mi kao općina Posušje smo partner na ovom projektu Smart Protect uz kolege iz Splitsko-dalmatinske županije i sa FESB-a koji je lead partner. Što se tiče općine Posušje i naše vatrogasne postrojbe, kolege vatrogasci će dobiti znači, dronove letjelice suvremene, opremit ćemo vatrogasni centar opremom, namještajem, oprema uključuje namještaj i digitalnu opremu. Završena nam je javna nabava, spremamo javnu nabavu za nabavu specijaliziranog vatrogasnog vozila
vozila kojeg mi u općini Posušje nemamo. Malo prije kolega istaknuo kako smo mi zbilja površinom velika općina, imamo trenutno samo 9 vatrogasaca, to nam je evo i manjak osoblja, ali pored naših vatrogasaca imamo i Hrvatsku gorsku službu spašavanja i dosta volontera i naš DVD koji djeluje na području Rakitna, to je sjeverno područje općine Posušje, a imamo i DVD koji djeluje na području Vira, pa zajedničkim snagama evo reagiramo u nužnim situacijama. Poseban naglasak stavljen je na upotrebu pametnih tehnologija, edukaciju djelatnika te osiguravanje bržeg i učinkovitijeg odgovora u hitnim situacijama. Lokacija centra u Vučevici odabrana je upravo zbog svoje strateške važnosti za obuku i razvoj. Projekt Smart Protect trajati će do kraja 2026. godine, a prvi rezultati vidljivi su već sada. Poštovani gledatelji, pratili ste Županijsku kroniku. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Srdačan pozdrav!